koji vjeruju da su u Hrvatskoj promjene moguće. I nema nas malo. 454.000 birača je na današnjim izborima pokazalo da misli drugačije. Međutim, kako sam rekao od samog početka, kad smo kretali od nule i došli do ovih nevjerojatnih, ne znam koliko je sad na kraju, 24-25%, dakle, četvrtina birača koja je izašla je uz nas. Nemojte biti tužni. Da ne bi nešto zaboravio, ja sam kao pravi štreber i političar početnik zapisao neke stvari. Želim naravno prije svega i u svoje ime i u ime svojih najbližih suradnika čestitati ljudima koji su ušli u drugi krug i molim vas zaplješćite im. Volio bi se naravno svakako zahvaliti svim svojim biračima, svim svojim promatračima, svim svojim volonterima, svim svojim suradnicima i naravno svojoj obitelji. Puno su toga podnijeli, puno su toga napravili. Mi smo napravili čudo, mi smo napravili povijesni rezultat. Niko nam nije davao šansu, niko. Upamtite da je prije nekoliko dana bila nekakva anketa koja je opet promašila za toliko puno da ja da se bavim tim poslom ozbiljno bi razmislio da vidim ima li nekih drugih načina da zarađujem za život. Ovo je na neki način, s obzirom da sam stalno govorio o promjenama i referendumima, ovo je na neki način bio referendum koji je pokazao da 2/3 birača u Hrvatskoj nije zadovoljno sa aktualnom vlasti. 75% ljudi misli drugačije nego što misle ovi ljudi koji nas vode definitivno u krivom smjeru. Dragi prijatelji, promjene su nužne i mi smo pokazali večeras da one imaju ljude koji su svjesni da te promjene moramo napraviti. Ja bih rekao također da smo ovoj predizbornoj kampanji raskrinkali jednu hobotnicu, interesnu hobotnicu koja je premrežila sve stranke i politički prostor u Republici Hrvatskoj. Premrežila je do te mjere da je dobro samo političkim oligarhijama. I ne mislim to zbog toga što želim ostati dosljedan, nego zbog toga što sam se i ja i cjelokupna hrvatska javnost uvjerila u to, posebice ovih zadnjih dana. Ja bih volio da shvatite svi skupa da onaj naš slogan, da ćemo vratiti Hrvatsku narodu, da on neće umrijeti večeras. On će živjeti dalje. On će živjeti dalje. Mi smo vratili Hrvatsku narodu i na to sam silno ponosan jer je najteže biti prorok u vlastitom selu. Vratili smo u Slavoniji i Baranji u cijelosti gdje smo dobili više od 43% u onom dijelu Hrvatske koji je najviše napaćen, koji najviše razumije i s kojega se najviše ljudi iseljavaju. Dobili smo moj rodni Osijek, dobili smo rodno mjesto mojih roditelja Imotski. Zaplješćimo i njima. Mi ćemo nastavljati vraćati Hrvatsku narodu i moram vam reći da uvjeravam vas i pazite što vam govorim s ovoga mjesta, na parlamentarnim izborima ćemo vratiti još i više. Imate moju riječ. Ja vas neću ostaviti. Ja sam neovisan čovjek koji je ovu kampanju financirao svojim sredstvima i sredstvima nešto iz donacija i nastavit ću raditi tako. Želim još samo jednu stvar reći. Žao mi je i poručujem to s ovoga mjesta, znam da kamere prate, žao mi je onih ljudi koji su znali nekada reći na našim susretima da ako ja ne pobjedim da će napustiti Hrvatsku.
ja vas pozivam, nemojte napustiti Hrvatsku. Nikada. Bez obzira što u drugi krug idu dva kandidata koja predstavljaju isto lice tog političkog sustava u koji ja ne vjerujem i koji me ne može napraviti ništa bolje, ostanite u Hrvatskoj. Ostanite. Jer doći će vrijeme kada ćemo moći napraviti kvalitetne promjene. Želim svima vama, ovdje nazočnima, želim svim gledateljima, svim biračima i u iseljenoj i u domovinskoj Hrvatskoj sretan Božić i želim vam sretnu i uspješnu novu godinu u kojoj ću se ja vratiti svojim koncertima, vratit ću se svom vinogradu, vratit ću se svom sveučilištu, ali paralelno ću raditi na uspostavi još kvalitetnije mreže da do kraja sljedeće godine napravimo ono što nismo uspjeli na ovim izborima. Vratit ćemo Hrvatsku narodu. Eto vam, dragi Bog čuva, želim vam svako dobro, a sad se idemo malo veseliti. Napravili smo čudo. Hvala vam puno.